predstavljanja onoga što će se dešavati tijekom naredne godine. Ja ću govoriti o festivalu dječjih kazališta Maslačak i o festivalu Prolog. Mogu u ime jedan od organizatora predstaviti 17. Kvirinove poetske susrete koji će... Sisak Eko Film Festival od jučer se nalazi na web stranicama svjetskog međunarodnog, kako bi rekao, portala među volonterskim kampovima. Tako da i naše regije i našeg grada kao jedinstveni putujući filmski festival, budući da festivalski tim putuje biciklima i donosi filmove žiteljima urbanih i ruralnih sredina. Mi smo od prošli tečaj za prijem filmova i do 15.3. prikupljamo znači kratke filmove u trajanju do 15 minuta koje ćemo mi na kraju selektirati. Radionice u Sisku i u Hrvatskoj Kostajnici. Fibula će biti znači revija dokumentarnog filma. Fibula koja je 7. izdanje ove godine, ona se održava u prosincu, negdje sredinom prosinca. Slavi ove godine 10. rođendan za bendove i ostale kulturnjake koji će dobiti priliku nastupati kroz 7 dana trajanja našeg festivala. 6 koncerata klasične glazbe na orguljama Siska i okolice. Zatim tu je izložba posvećena orguljaškoj baštini Sisačke biskupije, gdje moram misliti orguljaša Krešu Hasa. Jazz klub je aktivan tijekom cijele godine, jer osim tog festivala koji je najznačajniji u Hrvatskoj, organiziran naš proljetnu reviju džeza i sisački jazz band. Otvorit će festival Michel Trabelsi iz Maroka. Jedan od najtraženijih jazz glazbenika današnjice, završit će ga Sugar Blue, usni harmonikaš Rolling Stones. I dogodit će se kroz cijeli 7. mjesec. Sad ne bih htio baš da vam ne dužim previše zbog toga.